kako bi nazvao sad ovu tragediju, jer to je 18 godina. Tu, još mi je tužnije što sam ja i kum njezinom ocu. I imam tako unučad, imam djecu. To je nešto strašno. Tragedija za cijelom isto mladi život. Cura 18 godina, krasno dite od naših sumještana, naša sumještanka, baš tragedija.